Iznenadit ćete se jer neke izuzetno poznate i popularne pasmine se nalaze visoko na ljestvici pasa koji nikada neće u potpunosti vjerovati vlasniku. Posjedujete li i vi takvog psa? Ako voliš pse, pretplati se na najveći kanal svih ljubitelja životinja, a sada top 10 pasmina pasa koje ne vjeruju vlasnicima. Na 10. mjestu nalazi se šarplaninac. Kada pričamo o šarplanincima, pričamo o izuzetno odanim psima i čuvarima svoje obitelji, ali sa samostalnošću zaštite stada dolazi i do samostalnosti razmišljanja. Ako ocjenjujemo samostalno razmišljanje, oni su u samome vrhu svih pasmina, a također ne poslušaju stalno nego samo kada to ima smisla, a sve ovo vrijedi i za povjerenje. Na 9. mjestu nalazi se pirinejski planinski pas. Kao i prethodni psi, i pirinejski planinski psi uzgajani su za samostalno čuvanje stada i za njih se podrazumijeva da moraju samostalno donositi odluke. Upravo zato oni vole samostalno donositi odluke i ne baš uvijek slijepo vjerovati ljudima. Na 8. mjestu nalazi se kineski Shar-Pei. Shar-Pei je prirodno samostalna i rezervirana pasmina pasa. Emocionalno su zatvoreni od ostalih pasa, oprezni i nikada neće nikome bezuvjetno vjerovati. Na 7. mjestu nalazi se aljaški Malamut. Psi koje ljudi obožavaju i koji obožavaju ljude su aljaški Malamuti. Ali oni su inteligentni i vrlo tvrdoglavi psi koji ako ne vide razlog za poslušnost, često će napraviti po svom. Na 6. mjestu nalazi se sibirski Husky. Još jedna manje poznata činjenica o Huskijima je da su uzgajani da razmišljaju samostalno tijekom rada u čoporu. Upravo zato često djeluje kao da čuju naredbu, ali odluče je ignorirati jer ne vjeruju u potpunosti vama, već sebi. Na 5. mjestu liste pasmine pasa koje ne vjeruju svojim vlasnicima nalazi se Akita. Još jedna od omiljenih i najodanijih pasmina na svijetu je Akita, koja duboko voli vlasnika, ali vrlo teško vjeruje bilo kojim ljudima općenito. Naime, Akite same procjenjuju situaciju umjesto da čekaju naredbe i slijepo vjeruju, te na kraju naprave po svom. Na 4. mjestu nalazi se Basenji. Ako tražite pasminu koja je više sličnija mačkama, tada su to Basenji psi. Zašto? Oni su izuzetno samostalni i često ignoriraju naredbe, a to je zato što su oni po analizi gena najstarija pasmina, koja je zato nije uzgajana da sluša, čeka naredbu i traži odobrenje vlasnika, već se više osvanjaju na divlji instinkt. Na 3. mjestu liste pasmine pasa koje ne vjeruju svojim vlasnicima je Chow Chow. Na listi pasa koji se ponašaju drugačije od očekivanog su uvijek Chow Chow psi koji su vrlo rezervirani i emocionalno zatvoreni. Da se razumijemo, oni vole svoju obitelj, ali rijetko pokazuju potpuno povjerenje ili poslušnost i zato ih na ulici često vidite da legnu na pod i ne žele dalje. Na 2. mjestu liste pasmine pasa koje ne vjeruju svojim vlasnicima nalazi se afganistanski hrt. Afganistanski hrt je vrlo elegantna, može se reći aristokratska pasmina po izgledu i po ponašanju. Oni često djeluju kao da procjenjuju isplati li im se ili ne poslušati vlasnika, a također kao i Basenji, drevnija su pasmina s više nepovjerljivim ponašanjem. I na 1. mjestu nalazi se Shiba Inu. Vrh nepovjerljivosti postižu Shiba Inu psi koji vole donositi vlastite odluke i rijetko slijepo slušaju ljude. Njihovo povjerenje se jako dugo gradi, ali znajte da će dio neovisnosti zadržati cijeli život. Dakle, postoje psi koji jednostavno nikada u potpunosti ne vjeruju nikome i oni koji procijene da im se ne isplati slušati. Prethodne pasmine izdvojene su jer neće uvijek poslušati, čekati naredbu i tražiti vaše odobrenje, već će cijeli život zadržati dio nepovjerenja i neovisnosti, ali to nikako ne znači da će vas manje voljeti od ostalih pasmina pasa. Ako voliš pse i želiš ih bolje razumjeti, pretplati se na najveći kanal svih ljubitelja životinja. Također, pogledaj ostale video zapise koje sam pripremio za tebe u opisu videa, poput top 20 najodanijih pasmina pasa na svijetu. I zapamti, sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!